U organizaciji Instituta za novu evangelizaciju Sveti Ivan Pavao II u Osijeku je u nadbiskupskom vikarijatu održana korizmena duhovna obnova za članove Osječke podružnice Hrvatskog katoličkog liječničkog društva, udruge katoličkih intelektualaca i katoličke udruge za pomoć starijim i nemoćnim osobama Veronikin Rubac. Duhovno molitveni susret sastojao se od priprave za sakrament pomirenja, molitve, tri duhovne skladbe u solističkoj izvedbi Kristine Ovajs, sopranistice u opernom ansamblu HNK u Osijeku, slušanja Bože riječi uz razmatranje bibličara velečasnog Ivana Benakovića. Promišljali smo a, upravo o onome što korizma jeste. A, korizma je, evo, doista meditiranje Božje riječi, uranjanje u molitvu, činjenje dobrih dijela kako bismo se pripremili za ono što je uskrs. Uskrs je doista centralni događaj naše vjere gdje a, a, u Isusu Kristu koji je ustao iz groba prikazuje nam se smisao i našega a, življenja. Željeli smo u ovoj duhovnoj obnovi na poseban način evo referirati se, osvrnuti se na liječnike koji u svojoj službi moraju poput Isusa Krista biti oni koji će ljudima pomoći na osnovu svoga znanja, ali ja bih se usudio reći i na osnovu oslanjanja i na samoga Boga jer pokazuje nam se u suvremenoj medicini da je mnoštvo bolesti na koje jednostavno nemamo odgovore i upravo možda je duhovnost nešto što može pomoći i suvremenoj medicini. Zato smo meditirali, reflektirali tekst iz Ivanovoga Evanđelja iz petoga Poglavlja gdje Isus govori o samome sebi, gdje ono što On čini čini u snazi oca i on ništa ne može bez oca učiniti. I kao što je otac djelotvoran, tako je i on. Evo upravo je to ono što čini mi se da liječnici mogu činiti. Dakle, u povezanosti sa sami Bogom, ako je netko koji je liječnik ujedno i vjernik i katolik, evo, tu može biti dodatna snaga za, za njegovo djelovanje. Duhovna obnova zaključena je molitvom i završnim blagoslovom Velečasnog Benakovića te pjesmom Milost. Zajedničko druženje nastavljeno je uz trpezu u predvorju vikarijata.